pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 948 obrađenih testova, danas su 344 novo oboljele osobe s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivne na COVID-infekciju. Najviše ih je u Splitu, 149. Ukupno 2854 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 175 COVID-pozitivnih pacijenata, od kojih se 12 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Splitu, u protekla 24 sata preminulo je 6 osoba, 3 muške i 3 ženske. Osobe su s brojne komorbiditete bile pozitivne i na COVID-infekciju. Ako se ove brojke dodaju onima na nacionalnoj razini, dobije se sljedeći zbroj. U posljednje 24 sata zabilježeno je 3539 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno iznosi 22610. Među njima je 2408 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 252 pacijenta. Preminulo je 55 osoba. Od 25. veljače 2020. kada je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj do danas, ukupno je zabilježeno 134.881 osoba zaražena novim koronavirusom, od kojih je 1916 preminulo. Ukupno se oporavilo 110.355 osoba, od toga 2.124 u posljednja 24 sata. U samoizolaciji je trenutno 52.079 građana. Do danas je ukupno testirano 769.091 osoba, od toga više od 10.000 u posljednjih 24 sata. Od 253 osnovne i srednje škole u nadležnosti Splitsko-dalmatinske županije, tek dio njih radi po modelu C. Koja će škola prijeći na taj model, određuju ravnatelji, a za sada se zatim nije pokazala potreba. Situacija na terenu se prati, trenutno većih žarišta u školama nema, riječ je tek o pojedinačnim slučajevima. Početkom tjedna Splitska prva gimnazija prešla je na model C nastave jer se pojavio veliki broj učenika i osoblja koji su zaraženi. Jedna je to od rijetkih škola koja je odabrala taj oblik nastave, a odluka o tome je na ravnateljima, a ne na županiji. Istaknuo je tijekom aktualnog sata županijske skupštine županijski pročelnik upravnog odjela za prosvjetu Tomislav Đonlić. Provođenje mjera koje su propisane uputama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i preporuka Ministarstva znanosti i obrazovanja odgovorni su ravnatelji koji s obzirom na prostorne uvjete i broj učenika u učionicama daju prijedlog, odnosno donose odluku u suradnji sa lokalnim stožerom i osnivačem o modelu održavanja nastave. Ono što je točno da ukoliko u učionici nije moguće postići fizičku distancu od 2 metra, da su tada svi u obvezi i moraju nositi maske. U ovom trenutku svi učenici u Splitsko-dalmatinskoj županiji nose maske, neovisno o tome da li je moguće postići, da li ima u razredu ta distanca od 2 metra ili ne. Što se tiče provjeravanja u učionicama, dakle, mi smo svaki dan u intenzivnoj komunikaciji s ravnateljima. Tek manji broj županijskih škola prešlo je na model C, a većina nastave održava se normalno. Nastava u Splitsko-dalmatinskoj županiji odvija se u 253 objekta. Za organizaciju nastave odgovorni su nam ravnatelji. Mi smo svaki dan s njima u komunikaciji i u kontaktu. S obzirom na ukupnu situaciju, reći ću da sam izuzetno zadovoljan jer se stanje u školama održava i nastava u većem dijelu škola, gotovo 90% škola, ja vam mogu kasnije dati tablicu jer sam je baš isprintao, očekivao sam da bi moglo biti vijećničko pitanje. Dakle, u više od 90% škola nastava se odvija ili u modelu A ili u modelu B. Dakle, samo rijetke škole rade isključivo u modelu C. Evo, imali smo danas jedan slučaj prve gimnazije koja ima 7 razreda u samoizolaciji jer se pojavio veliki broj učenika i veliki broj zaposlenika, nastavnog i nenastavnog osoblja koji su pozitivni na COVID infekciju. Prema mišljenju epidemiologa dat je prijedlog i mi smo se s tim prijedlogom usuglasili. Škola je donijela odluku o prelasku na model C. Županija od samog početka nastavne godine vodio računa o tome da se mogu provoditi sve nužne epidemiološke mjere u školama. I tu je županija osigurala dodatna sredstva. Dakle, ja ću samo ovako, mogu vam dati točne podatke, ali mogu vam u grubo reći, više miliona kuna je koštalo Splitsko-dalmatinsku županiju organizacija nastave po
ovim preporukama i uputama epidemiologa. Samo ću izdvojiti primjer školskog prijevoza osnovnih škola gdje se taj prijevoz u nekim sredinama jako povećao upravo zbog poštivanja uvjeta i uputa epidemiologa. Tako da, evo, sa svoje strane kao osnivač, a i ujedno mogu ovdje reći kao član stožera, s obzirom da načelnika stožera nema, ja sam isto član stožera po funkciji, po nekakvom pokrivanju resora, učinili smo, doista činimo maksimalne napore, činimo sa svoje strane sve da se sve preporuke i upute epidemiološke struke u potpunosti poštivaju u školama. Naravno, ravnatelji su ti koji donose odluku i koji daju prijedlog i oni su ti koji su odgovorni za procjenu stanja zajedno s epidemiolozima u svojim školama. Situacija s koronavirusom u splitsko-dalmatinskim školama je za sada pod kontrolom. Ukupno je zaraženo 2% učenika. Trenutno je u hrvatskim školama više od 1880 zaraženih učenika i više od 760 zaraženih djelatnika. Najgora je situacija u Međimurskoj županiji gdje je zaraženo oko 3% ukupnog broja učenika. Po modelu A i B radi 86 škola, dok po kombinaciji A i C radi 301 škola, a najviše ih radi prema kombinaciji modela B i C. Otkad su prije 4 dana na snagu stupile nove protuepidemijske mjere koje je donio Nacionalni stožer civilne zaštite, pripadnici lokalnih stožera na terenu imaju pune ruke posla. Svakodnevno moraju upozoravati građane na propisane mjere. A jesu li građani susretljivi te što ili tko im zadaje najviše problema? Doznala je Nela Šarić u razgovoru s Nikšom Sladojevićem, voditeljem Državne intervencijske postrojbe civilne zaštite Split. Nakon što je Nacionalni stožer protekli vikend zatvorio ugostiteljske objekte, njihove zatvorene terase postale su prostori na kojima se okupljaju građani s kavama iz automata. Zato su ovaj vikend pripadnici Državne intervencijske postrojbe civilne zaštite bili prisiljeni ograditi prostore terasa kafića trakama, ali i krenuti u ophodnju s ciljem upozoravanja građana na pridržavanje epidemioloških mjera. Ima tjedan dana, znači angažirali smo nekih 25 naših novih pričuvnika koji vrše nadzor u provedbi mjera, epidemioloških mjera Republike Hrvatske i oni su svaki dan na terenu, 10 do 12 ljudi je sigurno na terenu. Danas su trenutno jedna manja ekipa u Splitu, druga je u Šibeniku, jučer smo bili u Imotskom, Drnišu i Kninu. Namjeravamo sad ići put Zadra i put Neretve i Dubrovnika kroz par dana. Civilna zaštita zadužena isključivo za nadzor frekventnih mjesta u gradu Splitu i okolici. Otkad su proteklog vikenda stupile na snagu strože mjere stožera, proveli su više od 1000 nadzora. Pa čujte, mi nismo tu da pišemo nikome kazne, mi smo tu da preventivno ljude upozorimo da se drže distance, da nose maske, da se drže razmaka, da u nekim prostorima gdje ne smije biti 5 osoba, znači nekad bude 10, pa upozoravamo na to da se mora jednostavno sve te epidemiološke mjere da se moraju pridržavati tako i da moraju znači označavati svoje prostore, objekte sa svom novom dokumentacijom epidemiološkoj koju moraju imati, jel, da ne bi ušli u neku kaznu koju bi onda kasnije mogla drugi inspektorati to i naplatiti. Ja. Ogradili ste ugostiteljske objekte kako na frekventnim vanjskim terasama u gradu Splitu, tako i u trgovačkim centrima, međutim one u gradu Splitu vam nisu dugo trajale, hoćete ih ponovno ograđivati? Pa čujte, mi smo ljude upozorili koji su bili tu da to nije u redu, da jedu, da konzumiraju jelo i piće, znači ako ne smiju svi drugi raditi, znači ne smije se konzumirati jelo i piće, onda ne bi smjeli ni oni. Ali mislim da su to kao bili ovi hrana, znači brza hrana koja se dijeli, onda su ljudi tu sjeli, imali su te slobodne stolice. Sad, jesu li bili upoznati? Nisu, mi smo ih upozorili, niko nije se protivio, znači mi smo stavili te trake i išli smo dalje, sve to završilo se kroz par minuta, tako da obilazit ćemo opet sve te
terene, ali jednostavno moramo otići malo na dalja mjesta jeli naše Dalmacije. Nažalost, osim upozorenja, pripadnici DIP-a civilne zaštite nemaju ovlasti za ništa drugo. Ipak, za razliku od gradske civilne zaštite koja je zadužena za javne gradske površine, oni mogu ući u pošte, trgovine, poslovne centre gdje prate poštuju li se sve epidemiološke mjere, ukazuju na nedostatke i traže da se u što kraćem roku otklone. Pa da, mi samo imamo znači dozvolu za upozoravanje, znači preventivno, ali znači imamo tu par mjera koje ljudima znači upozoravamo i izdajemo neke mjere. Ljudi uglavnom te mjere isprave odmah na licu mjesta, velika većina. A ako ne isprave, takvih je bilo jako malo, onda to ide prema inspekciji civilne zaštite i onda oni dalje postupaju po svome radu i na putku. Ja. A veliki posao je na ovoj službi jer uz ovaj nadzor oni su zaduženi za postavljanje šatora i kontejnera pri bolnicama i domovima zdravlja, kao i za distribuciju zaštitne opreme i sredstava za dezinfekciju. Skladišta su za sada puna i spremni su na sve zahtjeve. U zadnjim danima je povećana ta potražnja za zaštitne opremu. Malo je bila stagnacija te zaštitne opreme u 7. i 8. mjesecu kada je bila epidemiološka slika u Hrvatskoj, Dalmaciji, ajmo reći, bolja. I onda s početkom rujna to se sve, kako idu i brojke, rastu, tako se to povećava i sad ovih dana je jako se poveća broj dolazaka kako domova, tako i općih bolnica i kliničkog bolničkog centra. Ovdje su vam skladišta puna, međutim ako se nastavi potražnja sa ovom brzinom, kako ste rekli, povećanom, koliko će ta disperzija ovoga što trenutno imate moći trajati? Da. Pa mislim da će moći trajati jer našem centralnom skladištu u Jastrebarskoj imaš dovoljno robe. Znači mi smo u stalnom kontaktu sa kolegama, znači točno se zna stanje skladišta na Mostinama, tako da oni prate naše stanje i znači po zahtjevima županijskih stožera Dalmacije. Zna se točno kad se ta roba u Zagrebu, ajmo reći stožeru, odobri, znači da se mora izdavati. Ako nedostaje takve robe, odmah nama dolazi kamion koji nadopunjuje naše zalihe. U skladištu DIP-a civilne zaštite spremne su i vreće za spavanje, za punjenje šatora, za smještaj bolesnika, ali i kreveti namijenjeni opremanju Spaladium Arene, ako to bude potrebno. U posljednjih nekoliko mjeseci pripadnici državne intervencijske postrojbe civilne zaštite od Zadra do Dubrovnika te od Knina do Lastova postavili su oko 50 šatora i 25 kontejnera za testiranje ljudi i presvlačenje medicinskog osoblja. U mjesecu prosincu, u kojem se obilježava Svjetski dan borbe protiv AIDS-a, smrtonosne bolesti uzrokovane zarazom virusom HIV-a, splitska udruga HELP za građane organizira besplatno testiranje na ovaj virus. Iako je u Hrvatskoj prisutnost HIV-a još uvijek niska, iz udruge kazuju kako zbog toga opasnost od zaraze nije dobro zanemariti. Prema podacima registra HIV-AIDS u razdoblju 1985. godine, kada su zabilježeni prvi slučajevi zaraze HIV-om u Hrvatskoj, do kraja 2019. godine zabilježeno je ukupno 1748 osoba, od čega ih je 553 oboljelo od AIDS-a, a njih 227 je umrlo. Hrvatska je zapravo, zahvaljujući upravo uspješnoj provedbi tih programa smanjenja štete koji su u kontinuitetu financirani od strane Ministarstva zdravstva, zahvaljujući njima imamo nisku razinu osoba zaraženih HIV-om, jednu od najnižih u Europskoj uniji. Podaci koji možda ne zabrinjavaju dovode do činjenice da jako malo ljudi i pristupi testiranju. Zaziru od bilo koje institucionalizacije, bilo koje bijele kute, tako da ukoliko se žele testirati, uglavnom testiraju se u HELP-u. Ukoliko se osoba i testira, česta situacija je da to napravi prekasno. I što je veliki problem u Hrvatskoj još uvijek je da se većina testiranih testira kasno. Jer kod HIV-a je jako važno što ranije se testirati, što ranije saznat, početi sa liječenjem. Jer onog trenutka kada se osoba ustanovi da je HIV pozitivna, onda se određuje terapija za svaku osobu ponaosob. Osoba zaražena HIV-om u pravilu nema simptome ili su blagi, nalik gripi. HIV
zapravo nema nikakve simptome. Možda u prvom trenutku može biti neka lagana fibrica, neka lagana tipa gripica, ali ne mora ništa biti. Brojni mladi koji se najčešće i zaraze nisu toga ni svjesni, a vrlo malo su i upoznati s HIV-om, odnosno AIDS-om. Upravo zato što smo i mi uvidjeli da postoji taj jedan gap u znanju, počeli smo još od 2003. godine raditi sa mladima edukacije vršnjačkih edukatora, gdje educiramo mlade ljude da oni prenose svoja znanja i naučena znanja svojim vršnjacima. Tri su osnovna prijenosa HIV-a. Spolnim kontaktom, putem krvi, obično dijeljenjem igala i šprica, danas više nije moguće, gotovo pa nemoguće putem transfuzije, jer se svaka krv koja se uzima za transfuziju testira. I treći put je s majke na dijete putem dojenja ili putem poroda. Putem poroda je danas isto tako vrlo rijetko, jer ukoliko se ustanovi da je majka HIV pozitivna, onda se isto tako počinje liječenje porođaj putem carskog reza, tako da vjerojatnost prijenosa je gotova pa nikakva. Izvršna koordinatorica udruge HELP Nevenka Mardešić naglasila je i kada je važno testirati se. Ukoliko ste imali rizičan kontakt, znači mi imamo vrlo često mlade koji dolaze nakon vikenda prestrašeni, uplašeni, jer nemaju pojma što im se dogodilo tijekom vikenda. Probudili su se negdje u nekom stanu, u nekom parku bez gačica ili u nepoznatom okruženju, ili imaju neke krvave mrlje po sebi, nemaju pojma od čega, i onda je panika jer su bili ili drogirani, uzeli su neko opojno sredstvo, psihoaktivno sredstvo, uzeli su ili su se opili, što je najčešći slučaj, i nemaju pojma. Osoba od trenutka rizičnog kontakta do trenutka kada će se virus pojaviti u krvi, odnosno kada će se testom moći uočiti da je osoba zaražena, je sa današnjom naprednim testovima negdje oko 3 tjedna. HIV i AIDS nije moguće iskorijeniti, ali je moguće spriječiti širenje korištenjem kondoma i testiranjem. Anonimno i besplatno testiranje moguće je u udruzi HELP u Splitu. Nije potrebna liječnička uputnica kao ni prethodna najava. U općini Klis pri kraju je postupak javne nabave za odabir izvođača radova za uređenje nove ljetne pozornice na Kliškoj tvrđavi, kojom će se dodatno unaprijediti sadržaj i ponuda kulturnih događanja na jednoj od najvažnijih i najljepših fortifikacijskih građevina u Europi. Općina Klis, zahvaljujući europskim sredstvima, na Kliškoj će tvrđavi izgraditi i opremiti novu ljetnu pozornicu. To su odlične stvari, jer mislim da tvrđava zaslužuje još puno toga. Analiza je pokazala da nekakvih 190 milijuna kuna nam treba za obnovu kompletne tvrđave. Mi to radimo svake godine nešto i mislim da će se to sve skupa na kraju vidjeti i da će svi oni koji dolaze imati zaista dobro mjesto za posjetiti. U sklopu projekta u planu je i rekonstrukcija topničke vojarne, sanacija malog kvartira te zaštita tvrđave od vegetacijskog bilja. Dakle, prije dvije godine krenuli smo s projektom ljetne pozornice, i to ne samo ljetne pozornice na tvrđavi Klis, već uređenje dva objekta, topnička vojarna i mali kvartir. To su objekti koji su stoljećima stali netaknuti i u jako lošem stanju. I četvrta aktivnost tog projekta je tretiranje vegetacije na samoj tvrđavi Klis, koja u ovom trenutku dosta ometa i novo postavljenu rasvjetu. Projekt je to vrijedan čak 5,5 milijuna kuna, 85% iznosa financirala je Europska unija. Vrijednost tog projekta je oko 5,5 milijuna kuna i javna nabava je pri kraju, očekujem tijekom prosinca potpisivanje ugovora i nakon toga realizaciju. Nadam se da bismo sljedeće ljeto, ukoliko bude sve u redu, ukoliko nam epidemiološka situacija to dozvoli, imali prve predstave, mislim da će to biti najljepša pozornica u okolici. Osim vrijednog projekta unaprjeđenja Kliške tvrđave i njezine ponude, u tijeku je i uvođenje video nadzora koji će nadzirati područje tvrđave. Mi sad trenutno smo u proceduri uvođenja sustava video nadzora u jednom dijelu tvrđave. Mislim da na tu sigurnost moramo malo više paziti i mislim da idemo dobrim smjerom. Na revitalizaciji tvrđave Klis nastavit će se raditi. Ono što nas u budućnosti očekuje je
daljna revitalizacija tvrđave, ne samo u smislu izgradnje i obnove, već i u smislu popularizacije. Dobar smo nekakav put odabrali, činimo takve rezultate, ali mislim da možemo tu biti još bolji. Ljepota srednjovjekovne građevine tvrđave Klis, koja je jedna od najljepših primjera fortifikacijskih građevina, osim što je privukla redatelje serije Igra prijestolja, koja je značajno podigla popularnost ove tvrđave na domak Splita, mami i brojne turiste. Upravo sve veći broj posjetitelja iziskuje i kontinuirano ulaganje u revitalizaciju tvrđave, kao i obogaćivanje ponude i sadržaja posebice u ljetnim mjesecima. Mi smo u proteklih 5-6 godina s 12.000 posjetitelja godišnje došli na 102.000. I ono što želimo je u budućnosti rasti, ali kontrolirano, da ne radimo takvu jednu destinaciju koja će zagušiti lokalno stanovništvo i lokalni život. Tako da očekujemo neke nove posjetitelje, ali pogotovo taj kulturni menadžment podići na višu razinu. Ukoliko epidemiološke prilike dozvole već sljedećeg ljeta, turisti, ali i domaći posjetitelji, moći će uživati u brojnim događajima na novoj ljetnoj pozornici tvrđave Klis. U prirodi svaka, pa i najmanja vrsta, obogaćuje živi svijet, pojedino područje, zemlje i na koncu cijelog planeta. Tako da je iz gledišta bioraznolikosti svaki pronalazak nove vrste neprocjenjive važnosti. Nacionalni park Krka ovaj se put plešući uspinje na svjetsku znanstvenu pozornicu zahvaljujući novoj vrsti skokuna, takozvanog rasplesanog skokuna endemične vrste. Rasplesani skokun ime duguje specifičnom ponašanju, takozvanom plesu, koji je vjerojatno povezan s traženjem hrane i prehranom. Analizom je utvrđeno da postoje dva obrasca ponašanja tog skokuna. U prvom slučaju primjerci zadržavaju glavu i usta na jednom mjestu, dok u isto vrijeme rade kružne pokrete abdomenom u oba smjera. U drugom slučaju, nakon što provedu neko vrijeme hraneći se na tom mjestu, počinju se kretati u određenom smjeru istovremeno nastavljajući s kružnim pokretima abdomena i ne mijenjajući ponašanje prilikom približavanja. Svi primjerci nove vrste sakupljeni su na starim kamenim stepenicama u krugu hidroelektrane Miljacka. Stepenice su djelomično prikrivene listincem i sitnim šljunkom, obrasle lišajevima i mahovinom. Vrsta je do sada poznata samo s navedenog mikrolokaliteta u krugu Miljacke, pa trenutno predstavlja endemičnu vrstu za Nacionalni park Krka. Područje kanjona rijeke Krke oko slapa Miljacke od iznimnog je značaja za park zbog spleta speoloških objekata, jedinstvenih hidroloških fenomena i životinskih vrsta poput čovječe ribice i šišmiša koji tu obitavaju. Upravo zato to područje nije otvoreno za posjećivanje, već samo za znanstvena istraživanja koja često donesu ovako vrijedne rezultate. Dužina tijela rasplesanog skokuna bez glave i furke iznosi 1,7 mm. Zbog pokrova ljuski po cijelom tijelu srebrenaste boje. Na bočnim stranama četvrtog abdominalnog kolutića ima tamno ljubičaste pjege, a na glavi između antene ljubičasto obojeni dio u obliku trokuta. Skokuni su izrazito stara skupina sitnih beskralježnjaka, naseljavaju gotovo sva staništa, prilagodili su se životu na tlu i drveću, špiljama, na kopnu i vodenim površinama, na snijegu i ledu. Ime su dobili po tome što u slučaju opasnosti od predatora mogu pobjeći tako što će s pomoću furke, posebnog organa za skakanje, skočiti na udaljenost koja može biti nekoliko stotina puta veća od njihove veličine, što ih čini jednima od najboljih skakača u životinskom svijetu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV Split za danas. U nastavku programa doznajte i kako nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav!